Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Zlatno klas je namijenjeno je upravo vama, dragi poljoprivrednici, a mi smo vam i u ovotjednoj emisiji pripremili nove, zanimljive agrarne teme. Na početku putujemo u državnu ergelu Lipik, u nastavku doznajte koje su nove mjere programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske, zatim pogledajte koje su prednosti hibrida kukuruza Konsens. Na kraju saznajte što pčelarima znači zaštita naziva slavonski med na razini Europske unije. No krenimo od početka. Na državnoj ergeli Lipik razgovarali smo o aktualnim investicijama, planovima za budućnost te o velikom projektu Raminac procijenjene vrijednosti od 400 milijuna kuna. Lipicanci su simbol grada Lipika. Od njihovog povratka u tamošnju ergelu prošlo je nešto više od 10 godina. No, bez ulaganja nema budućnosti, stoga je prije 2 mjeseca u ergelu Lipik uloženo 550 tisuća kuna za adaptaciju objekta i kupnju nove mehanizacije. Jedan od većih izdataka je upravo ovaj naš Hiltner, naš utovarivač koji se ovdje nalazi u Lipiku, koji ste malo prije imali prilike vidjeti. To je isto jedan od godišnjih planova bio u 2017. koji smo uspjeli negdje početkom 12. mjeseca i ostvariti. Evo, stigao je taj stroj ovdje na ergelu za veliku pomoć ovdje našim radnicima. Moderni utovarivač vrijednosti oko 450 tisuća kuna radnicima će uvelike olakšati obavljanje dnevnih poslova. Stvarno moramo reći da više nema ručnog ni skidanja bala niti dovoza prevoza, jer svi znamo da su te naše bale smještene uglavnom izvan samih štala, znači nije na dohvat ruke da samo skinu stava ili nešto slično, nego jednostavno moraju dovesti i prevesti, a isto tako mogu čistiti štale sa tim strojem. Znači, odnosno, ne samo to, niz drugih akcija. Ove godine nemamo snijega, znači s tim se može i snijeg čistiti i kostiti trava, prevoziti, čišćenje, prevoz sjena, slame, dakle, više struka je njegova namjena. Isto tako, na Lipičkoj, ali i Đakovačkoj ergeli kupljene su i nove hranilice za konje. Ovdje još nisu postavljene na pašnje. Znači, to su hranilice koje zaštićuju balu tokom dana da ne kisne, a da konji jednostavno mogu uvijek jesti čisto i uredno sjeno. Znači, do sad smo to sjeno raširivali po livadi koje su oni jasno jeli kao da pasu, no međutim uvijek jedan dio sjena tog završi i pogaženog i neiskorištenog i ne znam ja šta. Sada na ovaj način bala je u hranilici dogod hrane ima. Za vrijeme Domovinskog rata staje tadašnje ergele Lipik su uništene, stoga su konji smješteni u prostorije tvrtke Poljoprivreda Lipik. U tom trenutku državna ergela plaća najam za te konje i samim time, u suradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, grad Lipik je pokrenuo jedan projekat da riješi dugoročno smještaj državnih konja, isto tako da pomogne razvoju turizma na području Lipika. Projekt Raminac, smješten oko istoimenog jezera, prostire se na 89 hektara. Podijeljen je u 4 faze, dakle prva faza to je već spomenuta gradnja nove ergele sa pristupnom cestom, druga faza je adrenalinski park i treća faza je smještani kapaciteti, autokamp, bungalov i šatorsko naselje i četvrta faza je gradnja novoga hipodroma. Za ovaj projekt velike vrijednosti izdana je lokacijska dozvola. Što je vrlo bitno, osigurano su sredstva za izradu glavnog projekta iz projekta prekogranične suradnje. Sad u drugom kvartalu 2018. raspisuje se natječaj za izradu glavnog projekta prve i djelomično druge faze. Dakle, faze gradnje nove ergele i pristupne ceste sa svom komunalnom infrastrukturom. Prema gradonačelnikovim riječima, projekt je odlično ocijenjen u ministarstvima turizma i poljoprivrede. Oni se odlično uklapa u daljnji razvoj Lipika, a kad kažem to, Lipik je kompletno okrenut prema turizmu. U dogovoru smo i imamo obećanje ministra poljoprivrede kad dođe do izrade glavnog projekta, izdavanje građevinske dozvole, zajedničkim snagama evo idemo u gradnju nove ergele koja omogućuje zaista sve one moderne sadržaje evropske, dakle i kompletno bavljenje konjogojstvo u onom pravom smislu što to u stvari je. Procijenjena vrijednost sve 4 faze projekta je oko 400 milijuna kuna. Neki dijelovi bit će ponuđeni privatnom sektoru, dok će dio odraditi grad Lipik, koji u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede planira pronaći izvore financiranja iz fondova Europske unije. Ono gdje mi nalažemo ogromne napore, to je gradnja ergele.
prva faza. Ja očekujem u ovoj godini da će biti izrađen glavni projekat i izdavanje izdana građevinska dozvola. Do tada ove plemenite životinje boravit će u prostorijama tvrtke Poljoprivreda Lipik. Ovdje na Lipik je još dovežen jedan predivan paradni fijaker, znači s kojim će se moći voziti turisti, svatovi ili nešto slično što mi imamo u našoj turističkoj ponudi. Na ponos i diku u suradnji sa Poljoprivredom Lipik, koji su nam ovdje iznajmili ovaj prostor, smo opremili prostor gdje borave naši radnici i toalet kojim se služe radnici i turisti. Dobro surađujemo, uspješno. Najnovije što se desilo, znači to smo imali ulaganje tu u ove prostorije gdje imamo sanitarni čvor, što smo podijelili troškove pola-pola u nekakvom dogovoru. A što se tiče ovih daljih i ulaganja i suradnje, ona je za sad ok. Čisto se držimo, što bi rekli, međususjedskih dobrih odnosa. Realizacijom nove ergele u sklopu projekta Raminac dobri međususjedski odnosi i suradnja neće završiti. Mi vidimo taj dio stare ergele kao jedan visoki smještaj za smještaj konja. Dakle, vidimo ga kao hotel za konje. Isto tako, sve one zgrade okolo bit će uređene i koje se idealno uklapaju, evo, i ovaj projekat, ali isto tako i u kompletnu ponudu grada Lipika. U Lipiku boravi 75 grla, od kojih su osim nekoliko ponija sve Lipicanci. Krajem prošle godine ergela je bogatija i za dvije nove linije ove plemenite pasmine. To nam je stigla kobila Tajs, mlada, a u stvari omica koja će biti sad prvi put pripuštena, kupljena je u Sloveniji, radi se o našoj hrvatskoj liniji. I iz privatnog uzgoja smo kupili jednu kobilu Cicu, koja je isto vezana za ergelu Lipik, jer je njezin otac, odnosno djed, bio iz ergele Lipik. U kojim god prostorijama boravile, ove životinje svojom ljepotom i plemenitošću uljepšavat će područje grada Lipika. Postotak iskoristivosti sredstava iz programa ruralnog razvoja Hrvatsku svrstava u zlatnu sredinu država članica Europske unije. Saznajte više o novim mjerama koje potencijalnim korisnicima mogu pomoći oko unapređenja proizvodnje. Za mjere iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske u 2018. godini Ministarstvo poljoprivrede raspisat će ukupno 30 natječaja, za što je osigurano 3,75 milijardi kuna. Prošle godine, prema riječima pomoćnika ministra poljoprivrede, Hrvatska je napravila veliki iskorak u korištenju sredstava iz spomenutog programa. Program ruralnog razvoja za Republiku Hrvatsku vrijedan je 2,4 milijarde eura. U ovom trenutku Republika Hrvatska se stvarno može pohvaliti sa rezultatima svojeg programa. Zašto to govorim? Zato je 56% programa, odnosno milijardu i 300 milijuna eura, u ovom trenutku objavljeno u natječajima ili u različitim postupcima dodjele. Od toga je 31% ugovorenih sredstava i od toga je 20% plaćenih sredstava. Kad govorim plaćena sredstva, mislim na ona sredstva koja je Europska komisija platila Republici Hrvatskoj za opravdane troškove. Taj postotak iskoristivosti sredstava iz programa ruralnog razvoja Hrvatsku svrstava u zlatnu sredinu država članica Europske unije. U ovom trenutku smo bolji od, na primjer, Italije ili od Njemačke, koje su po tim iznosima niži od nas. Program ruralnog razvoja ima veliki, širok dijapazon mjera, podmjera i tipova operacija koje financira, ali to je i logično, zato ruralni razvoj nije samo isključivo poljoprivreda, ruralni razvoj je i razvoj lokalne infrastrukture. Tako u program ruralnog razvoja pripadaju projekti poput razvoja dječjih vrtića te obnova nerazvrstanih cesta. Obnova kulturnih centara, kulturnih domova, informacijskih centara u lokalnoj zajednici, jer svi oni služe, odnosno imaju svrhu razvoja ruralnog razvoja, razvoja ruralne sredine. Tako, na primjer, za mjeru za izgradnju vrtića, športskih igrališta, dječjih igrališta, imamo izdvojeno nekakvih 108 milijuna eura, od kojih ćemo ugovoriti u vrlo skorom periodu oko 50 milijuna eura. Za poljoprivredni dio programa ruralnog razvoja, resorno ministarstvo namijenilo je oko 800 milijuna eura samo kroz investicijske mjere. Dok su ostale mjere koje idu kroz jedinstvene zahtjeve za plaćanje, kao na primjer potpora ekološkoj proizvodnji ili potpora područjima s posebnim ograničenjima, moramo po regulativima
imati minimalno 30% programa za tu namjenu. Prošle godine najviše novca isplaćeno je kroz mjeru 4, ulaganja u fizičku imovinu. Ove godine natječaj iz te mjere predviđeni su za veljaču. I naravno, ili ona je sama najatraktivnija i najviše sredstava je i dodijeljeno i ugovoreno unutar te mjere, naravno i najviše i plaćeno. Taj trend ministarstvo nastavlja i ove godine, ali uvode se i nove mjere koje će, nadaju se na prijavu, motivirati još više poljoprivrednika. Interes je kao i uvijek velik, znači pogotovo za mjeru 4 i mjeru 6 koje su nekako na terenu ovoga najbolje primljene, jel? I sad imamo, kažem, kao što sam već najavila, ova dva natječaja koja do sad se još nisu provodila, znači taj ratarski sektor i isto tako tu podmjeru 6.2 pokretanje nepoljoprivrednih djelatnosti, tako da očekujemo da će biti interesa za natječaj. U ovoj godini planiramo objaviti isto tako oko 500 milijuna eura vrijednih natječaja za neke po prvi puta natječaje kao na primjer za mjeru 6.2 ili 6.4, odnosno za diversifikaciju u nepoljoprivredne djelatnosti. Također jedan manji iznos i za mjeru 16 koja je iznimno značajna, znači mjera suradnja, gdje očekujemo različite oblike suradnje između znanstvenog sektora, odnosno znanstveno-stručnog sektora i poljoprivrednog sektora, pogotovo u segmentu prilagodbe klimatskim promjenama. Jedna od aktualnosti u programu ruralnog razvoja je i podmjera 4.4. To je potpora za neproduktivna ulaganja. Trenutno je pravilnik u fazi izrade i očekujemo da će biti negdje do kraja veljače na e-savjetovanju, jer je natječaj za podmjeru 4.4 planiran za travanj. U sklopu podmjere 4.4 prihvatljiva ulaganja su, na primjer, građenje suhozida, održavanje terasa, znači uklanjanje invazivnih stranih vrsta, građenje lokvi, znači za napajanje životinja i tome slično. Visina potpora za podmjeru 4.4 iznosit će od 600 do 150 tisuća eura. Prema riječima našeg sugovornika, u programu ruralnog razvoja Hrvatske trenutno postoji greška u postavljanju kriterija za prijavu na natječaj. A to je vrijednost gospodarstva koja se može prijaviti na natječaj. Ni u jednoj državi članici nije tako nizak prag. Naravno, to ćemo pokušati malo nivelirati sa kriterijima odabira i odabrati stvarno projekte koji mogu doprinijeti ruralnom razvoju prvenstveno. U sklopu mjere 4.2 ove godine bit će raspisani natječaj za obnovu ili izgradnju uljara za maslinovo ulje te mini mljekara iz Tirana. Sa nižim iznosima potpora, jer to je i situacija na terenu, znači da su ipak za uljare nešto niži iznosi potpore potrebni da bi se one mogle modernizirati, odnosno izgraditi nove. To je pogotovo značajno za korisnike iz Dalmacije. Mljekare možda nisu toliko, ali one su značajnije naravno za sjeverozapadnu Hrvatsku. U državama članicama Europske unije mjera dobrobit životinja započela je u programskom razdoblju 2007. do 2013. Tako će ove godine biti uvrštena i u program ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Koja se rađala 2 godine od kad je program nastao, napokon smo isformulirali zahtjeve prema komisiji. U 3 iteracije smo slali naše prijedloge prema komisiji. Komisija u 2 navrata nije bila toliko sretna sa onime što smo isproducirali. Radi se o sektorima govedarstva, svinjogojstva i peradarstva, gdje ćemo dodatno poticati, znači, mjere koje utječu na dobrobit životinja. Šta je dobrobit životinja? To je onaj dio koji je nad standardnom proizvodnjom. Naprimjer, ako je uvjet da za jedno tele imate 1 m2 površine, dobrobit životinja je povećanje te površine za 20%. Poticaj u ovoj mjeri odnosit će se na 20% izgubljenih prinosa ili povećanih troškova. Dijapazon aktivnosti koje se mogu odraditi u sklopu dobrobiti životinja da bi se dobila plaćanja kreću se od poboljšane hranidbe životinja, povećanog podnog uzgaja ili odnosno povećane podne površine ili ispusta na otvoreno. Znači, poljoprivrednici koji, na primjer, drže goveda u zatvorenim, pogotovo mliječne krave u površini, dobit će posebna plaćanja ako te krave, mliječne krave, drže određeni broj dana na otvorenim površinama. Nove mjere programa ruralnog razvoja svakako su prilika da hrvatska poljoprivreda zaživi te odlična motivacija za unapređenje proizvodnje i standarda. Ministarstvo poljoprivrede, kako bi proizvođači mogli pravovremeno reagirati, 24. siječnja objavilo je indikativni plan objave natječaja 2018. u kojem potencijalni korisnici mogu vidjeti raspored objave natječaja po mjesecima. Tvrtka KVS predstavlja vam Konsens, hibrid kukuruza iz FAO grupe 500 kojeg krasi vrlo visoka i robusna stabljika, bogata lisnom masom i velikim klipom. Koje su ostale prednosti, doznajte u sljedećim minutama.
Konsens hibrid iz V grupe 500. Zbog sve većih potreba i iskorištavanja energije iz obnovljivih izvora, u posljednjih nekoliko godina kontinuirano se povećava potreba za hibridima kukuruza koji mogu osigurati zadane parametre prinosa i kvalitete silaže. Obzirom da je poznato kako KVS-ova selekcija prednjači i vrlo uspješno objedinjuje vrhunska silažna svojstva s visokim kapacitetom proizvodnje traženih parametara, u 2015. godini smo predstavili naš najnoviji materijal koji ispunjava sve tražene kriterije i standarde. Konsens nameće novi standard u silažnom segmentu na čitavom području Republike Hrvatske, no isto tako i za berbu u klipu te proizvodnju zrna u najistočnijim dijelima Republike Hrvatske, što ga svrstava u skupinu višenamjenskih hibrida s vrhunskim odlikama za svaki segment i oblik proizvodnje. Svrstava se u najkasniji segment dozrijevanja V grupe 500 i time nameće kao novi standard onim proizvođačima kojima je V grupa 600 prekasna za proizvodnju i koji imaju potrebu sijati nešto raniji segment, a da pri tome osiguraju vrhunski prinos i kvalitetu svježe zelene mase. Zbog odlika vrhunskih hranjbenih parametara i kvalitete zrna u kombinaciji s navedenim karakteristikama biljke, nameće se kao odličan izbor farmerima koji se bave stočarskom proizvodnjom za spremanje silaže vrhunskih odlika i kvalitete. Krasi ga vrlo visoka i robusna stabljika, vrlo bogata lisnom masom i velikim klipom. Izuzetno izraženi stay-green efekt kod ovog hibrida, odnosno vrlo dugo zadržavanje zelene mase kojemu osigurava produženu fotosintezu i efikasniju asimilaciju hranjivih tvari, osiguravaju mu sve potrebite predispozicije za ostvarenje najviših ciljeva u proizvodnji visokokvalitetne silaže. Svila je visokotolerantna na visoke temperature u oplodnji i sušu, što mu osigurava vrhunsku oplodnju i formiranje svakog pojedinog zrna na klipu, a što se kasnije manifestira razvojem vrlo impresivnog klipa. Formira vrlo veliki klip sa 20 do 22 reda zrna, u potpunosti završen i ispunjen do vrha. Zrno je u tipu zubana, intenzivno žute boje, vrlo dubokog profila. Konsens pokazuje izuzetno dobru prilagodljivost različitim tipovima tala i stresnim uvjetima proizvodnje. Zbog činjenice kako Konsens ima sposobnost formirati doista vrlo veliki i robustan klip, preporučam ga svim onim proizvođačima koji kukuruz siju za berbu u klipu u nešto rijeđim sklopovima. Vrlo visoka tolerantnost na napad štetnika, te također na razvoj bolesti na kukuruzu, osiguravaju dodatnu stabilnost u proizvodnji. U proizvodnji za spremanje silaže preporučam osigurati sklop od 75.000 biljaka po hektaru u košnji. U proizvodnji za zrno potrebno je imati sklop u žetvi oko 65.000 biljaka po hektaru, dok je za berbu u klipu dovoljno osigurati 60.000 biljaka po hektaru. U službenom listu Europske unije objavljena je provedbena uredba komisije o upisu naziva slavonski med u registar zaštićenih oznaka izvornosti i zemljopisnog podrijetla.
Pogledajte što to znači pčelarima. U službenom listu Europske unije objavljena je provedbena uredba komisije o upisu naziva slavonski med u registar zaštićenih oznaka izvornosti i zemljopisnog podrijetla. Ovom objavom Hrvatska službeno ima 19 zaštićenih naziva poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda u Europskoj uniji, a ovo je prvi med među njima. To znači pčelarima da smo dobili nagradu za svoj rad. A slavonski med je specifičan med po okusu, boji, mirisu, i morali smo ići na to da zaštitimo taj med. Pravila su bila takva da se krenulo prema Europskoj uniji s analizama i svim ostalim da bi se utvrdilo da li je to taj stvarno pravi izvorski med. Iako ova objava pčelarima mnogo znači jer je riječ o priznanju za njihov rad, materijalna korist doći će s vremenom. Pa to je samo jedno priznanje. Vi ne možete kao i ekološki med i sve ostalo. Vi kad prodate med, vi prodate po toj i toj cijeni. Nema tu neke razlike. Nas još ne tretiraju tako kao na primjer, to je slavonski moj, to ne znam šta i ne znam kako. Vidjet ćemo kako će proći sa vremenom, ali to ne donose nikakve posebne financijske. Jedno što smo uspjeli zaštititi svoj med, da ne može doći neko iz Njemačke pa reći imam ja slavonski med, jel? Prema riječima našeg sugovornika, prije ovog priznanja naziv slavonski med na teglicu je mogao napisati tko god je htio, a sada će tu priliku imati samo pčelari iz Slavonije. To područje Slavonije se nalazi između tri rijeke, znači između Drave u Posavini, zatim Dunava u Podunavlju i Drave na sjeveru. I do ovdje iza Pakraca i na zapadnom dijelu. Slavonski med je specifičan, med je morao ići na analizu, oni moraju imati određeni postotak vode u sebi, treba imati određeni postotak peludi u sebi da bi mogao dobiti tu izvornost. Slavonski med prema načinu proizvodnje je onaj u saču te vrcani, a obuhvaća 7 vrsta od kojih se gotovo sve mogu naći u podneblju Požeško-slavonske županije. Nešto ima proljetnog meda, tog cvjetnog meda, onda dolazi bagrem, dosta ima bagrema i bagrem je daleko najbrža i najkvalitetnija paša na ovom dijelu. Onda nešto ima malo, dobijemo kestenovog meda, ali problem je u zadnje vrijeme kesten se razbolio i kesten se suši, tako da i pčele tu nešto nemaju mogućnosti skupiti i nešto malo tog šumskog meda, odnosno meda medljike hrasta, u stvari hrasta medunca. Zaštićeni naziv ovog autohtonog slavonskog proizvoda svakako je pozitivna promjena za proizvođače meda u godini koja i nije najbolje počela. Blaga zima nije povoljna niti za jednu granu poljoprivrede, a tako je i u pčelarstvu. Vrijedne radilice izlaze iz košnice kao da je nastupio ožujak. Ona troši energiju, a nema unosa unutra. Znači ona bi sad trebala, nešto malo ima peluda što uspije naći, od proljetnica i od ljeske, a unosa nema nikakoga i ona se troši. I znači ne samo što se troši, nego na ovo toplo vrijeme matica je počela nest. I čim počne nest, znači oni moraju podići temperaturu u košnici, a dok je ovako vrijeme, bit će dobro, ali ako zahladi, onda neće moći, jednostavno pčela će se raširiti, neće više biti u klupku i počet će se smrzavati. Ako se to dogodi, pčele neće moći iznijeti leglo na proljeće, što bi bilo katastrofalno. Stoga se pčelari nadaju osrednjim temperaturama. Pa veljača bi trebala biti u oko nule. Bi bila da pčela još miruje, jer ona mora imati jednu fazu mirovanja, ona više ne miruje. Znači to bi trebala biti temperatura oko nule, može biti par stupnjeva ispod nule, to toliko nije strašno. Ali ako temperatura ode na -10, 7-8, onda je to već opasno za pčelo. Posljednje dvije godine bile su izrazito nepovoljne za pčelare. Zato što jako bilo slabo unosa prirodne hrane, pogotovo nama pčelarima koji se nalazimo na stacionaru, koji imamo pčelinjake na stacionaru. Ja nemam mogućnosti da pčelu odselim i ona ovdje na ovom području, što ima u krugu 3-4 km, ona to donese. Ako nema nekog unosa, ona nema šta nositi. Dok seleći pčelari, jer to je budućnost selećeg pčelarenja, može odvesti u cijeloj Hrvatskoj. Problem s unosom prirodne hrane može se nadomjestiti pogačama ili nekim drugim pripravcima, ali samo u jednoj godini. Ali ako pčela nema dvije godine prirodne hrane, ako nema nektara, ako nema peluda, ako nema ti neki osnovni stvari što je potrebno njoj prirodno za život, ona gubi imunitet i strašno se brzo razvija bolest. A vi na tu bolest ne možete toliko uticati. Vi možete liječiti pčelu, ali kad ona gubi imunitet, ona je sve slabija i umire. Prema riječima našeg sugovornika, otegotna okolnost za pčelare je što nemaju pravo na potpore, te moraju kupovati lijekove koje je propisala Europska unija. I nakon određenog vremena moramo priložiti račune i sve ostalo da bi dobili povrat sredstava.
ti lijekovi nisu baš najdjelotvorniji. Možda su oni djelotvorni u nekoj normalnoj bolesti pčela, ali čim gubi imunitet, napade jako, jako razne bolesti i ti lijekovi onda nisu toliko, ne mogu izliječiti. No, unatoč svim poteškoćama, dok je Slavonije, bit će i slavonskog meda. Osim posebne kvalitete, njegova proizvodnja ima tradiciju koja se razvijala kroz praksu, vještine, sposobnosti i znanje. Ja nisam naslijedio tradiciju od nikoga, ja se bavim tako pčelarstvom slučajno. Sam se počeo baviti pčelarstvom, radio sam u Hrvatskoj vojsci, odlazio sam u mirovinu i da bi negdje potrošio svoje vrijeme, odlučio sam se baviti pčelarstvom. Meni se to pčelarstvo se bavim kroz hobi. Nešto malo proda meda, to pčelama vratim nazad u hrani, u lijekovima i svem ostalom, tako da je a od nikog nisam naslijedio to. Tu ljubav sam dobio radom sa pčelama. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.